U pulskom naselju Kaštanjer i neposrednoj blizini Monvidala otvoreno je multifunkcionalno igralište Valica. Tako je nekada zapušten prostor postao uređeno mjesto za sport i rekreaciju. Otvorenju igrališta prisustvovali su gradonačelnik Pule Filip Zoričić te pročelnice Upravnog odjela za društvene djelatnosti, mlade i sport Ivana Sokolov i Upravnog odjela za urbanizam, investicije i razvojne projekte Samanta Barić. Ona je pojasnila kako se multifunkcionalno igralište Valica proteže na površini od 2300 četvornih metara te objedinjuje rukometno i košarkaško igralište opremljeno namjenskim koševima i golovima. Imamo i 4 platoa za fitness zonu, znači koje ima ukomponirane fitness prave na gumenoj podlozi. Također imamo i urbanu opremu, dakle opremljene parkovne klupe i koševe za smeće. U sklopu projekta izgrađena je i pristupna prometnica sa ukupnom, sa oborinskom odvodnjom i sa javnom rasvjetom. I također je igralište hortikulturno uređeno, imamo zasađenih 15 stablašica i grmlje. Po provedenom postupku javne nabave, radove vrijedne 365 tisuća eura bez PDV-a izvela je tvrtka Istrakop iz Poreča, a nadzor je izvršila tvrtka Sinteza, projekt iz Pule. Ono što mi možemo reći ove 2,5 godine uz ovo igralište na Valici, koje je zapravo iz jednog zapuštenog prostora postalo ovako lijepo. Mi govorimo o uređenju isto tako igrališta na Velom Vrhu, počet ćemo sa multifunkcionalnim uređenjem igrališta u Štinjanu, na Stoji prema barakama, uređujemo zelene površine od hidrobaze, Fratarskog otoka, Palicine ulice, Nobileove ulice, isto tako dječjeg parka. Dakle, ono što je nama cilj da mi, kao što sam ja došao iz politike mjesnih odbora, također na takav način uređujemo grad. Ivana Sokolov je prilikom otvorenja govorila o dobrobitima kretanja za djecu, pa je između ostalog istaknula kako stručnjaci sve više naglašavaju i preporučuju kretanje u dječjoj dobi koje je od višestruke koristi kako za fizičko tako i za mentalno zdravlje djece. Na otvorenju multifunkcionalnog igrališta Valica sudjelovali su i učenici osnovne škole Kaštanjer s učiteljicama te mališani obližnjih vrtića Centar i More iz dječjih vrtića Pula s odgajateljicama.